Nakon dvije godine pauze od održavanja uskrsnog Oldtimer promotura u Marini Frapi u Rogoznici, došlo je vrijeme za simbolično najaviti sljedeće Oldtimer okupljanje za Uskrs 2022. godine. Prekrasna sunčana nedjelja bila je idealna za vožnju do Rogoznice, gdje su Oldtimeri izazvali pažnju mještana i turista. Zbog njihovih reakcija i želje za fotografiranjem, morali smo neplanirano napraviti više krugova po suncem okupanoj Rogoznici. Nakon toga kolona Oldtimer vozila odlazi na poznatu pjacetu okruženu arkadama u sklopu Marine Frapa Resorta, gdje je zapravo započelo druženje sudionika već na trgu, gdje ih je dočekao koktel dobrodošlice. Marina Frapa još jednom je pokazala kako je idealan spoj arhitekture i automobilskog dizajna iz nekih prošlih vremena, što smo još jednom iskoristili za photo video session. Prekrasni primjerci koji su nas vratili u povijest automobila na ovom druženju bili su od najstarijeg Fiata 1100 Musone iz 1939. godine, preko dvije atraktivne crvene Alfe, modeli Junior 1600 Spider i GT Veloce, još dva modela Fiata i to 124 i 128 Sport Coupe i na kraju, ali ne manje zanimljive, bile su dvije Volkswagen Bube. Naravno, ne smijemo zaboraviti ono što ide na kraju, a to su Eno gastro žici, za koje su se pobrinuli domaćini iz Marine Frapa. Najava uskrsnog Oldtimer promotura 2022. već po tradiciji bila je ispunjena baštinom i druženjem, a sve u zanimljiv krajolik i lijepe povijesne automobile, ali daleko od brzine i jurnjave. Upravo to je ono što ovu manifestaciju razlikuje od brojnih drugih Oldtimer okupljanja.